To je jedina knjiga religioznog karaktera koja stoljećima unapred opisuje događaje koji su se onda dogodili u povijesti. Nijedna druga religija nema nešto takvo da pruži ljudima. To je jedan od velikih dokaza za vjerodostojnost Biblije ili Svetog pisma i kada razgovaramo sa budistima ili muslimanima ili hinduistima, jedno od velikih oružja koga trebaš upotrebiti su razna proroštva ili predskazivanja Biblije koja su se ispunila do začuđujuće detaljnosti. Nedavno smo sreli jednu Japanku koja je ekspert na polju kompjuterske matematike i ona nije vjerovala u Isusa Krista, ali je bila vrlo zainteresirana za Bibliju. Počela je istraživati proroštva Biblije i kako su se ona ispunila i sve je to stavila u kompjuter te je izradila da je mogućnost točnosti Biblije slučajnošću, znači, bila 1:100 biliona. Ja ne znam ni šta je to, ali to je znači jednostavno nemoguće. Onda je postala kršćanka, razumete? To ju je presvjedočilo. Rekla je samo jedno objašnjenje. Postoji Bog iza svega toga i mora biti Bog iza toga. Pogledajmo u 2. Petrovu i vidimo što on kaže o proroštvu. On govori tu naročito o Isusovom povratku u slavi. 2. Petrova 1:16 kaže ovako i dalje. Uistinu nismo vam navijestili moć i dolazak našeg Gospoda Isusa Krista, držeći se lukavo izmišljene bajke, nego smo bili očevici njegovog božanskog veličanstva. Petar kaže, mi apostoli koji smo bili na gori preobraženja smo gledali matine Gospodnjeg dolaska u slavi. Onda opisuje što se na gori preobraženja dogodilo. On je naime primio čast i slavu od Boga Oca kad mu je od tako uzvišene slave došao glas: ovo je sin moj, ljubljeni moj, koga sam ja odabrao. Trebali bi pročitati priču o preobraženju jednostavno da vidite povijesnu pozadinu toga. I taj glas koji je došao s neba mi smo čuli kad smo bili s njim na Svetoj gori, gori preobraženja. Petar kaže, mi smo svojim očima gledali mali djelić predigru onoga što će biti kada se Isus bude vratio u svoje slavi. I on kaže, mi smo svjedoci toga, očevici smo toga. Ali kaže, to nije najvažniji temelj da vjerujete da on dolazi. Najsigurniji temelj su, on kaže, biblijska proročanstva. Onda nastavlja i kaže u 19. stihu, tim držimo vrlo sigurnim sve proroštvo. Ili, druga mogućnost, proročka riječ koja je mnogo sigurnija od našeg osobnog svjedočanstva. Vi dobro činite što upirete pogled kao svetiljku koja svijetli u tamnome mjestu. Koliko se od vas slaže da mi u ovome svijetu danas živimo u vrlo mračnoj duhovnoj situaciji. Bog nam je dao svjetlo koje sija u mračnom mjestu. I što je to? To je proročka riječ, proročka otkrivenja u Bibliji. Petar kaže, ako si na mračnom mjestu, najbolje je da se koristiš svjetlom koje ti je na raspolaganje. I onda kaže, u drugom dijelu 19. stiha, dok ne osvane dan i dok se ne pomoli danica u vašim srcima. To je divna misao. Nemam vremena ići u detalje, ali kad sam bio na Bliskom istoku, u pustinjama Sjeverne Afrike također, u Drugom svjetskom ratu, jednu godinu smo živjeli na pijesku, spavali smo na pijesku, jeli smo na pijesku, te nas se skoro nije moglo razlikovati od pijeska. Otišli bi spavati kad bi sunce zašlo, jer nismo imali osvjetljenje, i ustali bi kad bi sunce izašlo. Tako sam opazio jedan fenomen koga inače nikad ne bih otkrio. Zapazio sam da je u izvesnim periodima, prije nego bi se sunce pojavilo, jedna je zvijezda prvo izašla i ta se zove zvijezda Danica ili Venera.
Interesantno je da je to ista zvijezda koja zalazi nakon što je sunce zašlo. To je ista, nije zvijezda već planeta u raznim periodima godine. Kada se danica pojavi, bude takvo rumenilo i svjetlost obasja cijeli horizont da pomisliš, evo sunce se diže, ali onda se zvijezda pojavi. Ali kad vidiš zvijezdu danicu, onda znaš i što slijedi? Sunce će se pojaviti. Petar sada kaže da ta danica treba da se pojavi u vašim srcima da bismo dali pažnju proroštvu. Što to znači? Nešto će doći u vaša srca što će vam reći, baš kao i zvijezda danica, da će sunce uskoro doći ili izaći. Isus se vraća. I ako ne živiš u tom predosjećaju, onda si sebi uskratio jedan od najvećih blagoslova koga je Bog dao za kršćanski život. I ljudi koji ne obraćaju pažnju na proroštvo u stvari nemaju ovu sigurnost ili ubjeđenja da Isus dolazi. Ovo je zvijezda danica koja se podiže u vašim srcima. To nije sami dolazak Gospodnji, već potpuno ubjeđenje i uvjerenje da će On doći ili da dolazi. Petar nastavlja i kaže u 20. stihu: nijedno proroštvo nije došlo od ljudskog htjenja, nego su ljudi govorili od Boga potaknuti od Duha Svetoga. Kažem jednostavno otkrivenja o proroštvu. Uvijek postoji rizik da ljudi pogrešno razumeju nešto što se još nije dogodilo i postoje različita shvatanja među kršćanima o izvesnim proroštvima. Ali to ne znači da nemamo jasnu, generalnu ili opću sliku onoga što će se dogoditi, iako ne možemo sve detalje uklopiti još. Ja neću ni pokušavati uklapati sve detalje, već ću dati neke izjave koje su manje više tako jasne u pismu, da ako vjeruješ Bibliju, onda i njih moraš vjerovati. Da kažem i to da ja jednu stvar ne prihvaćam, i to je produhovljavanje proročkih izjava. Neki ljudi tumače na tako duhovan način knjigu Otkrivenja da je kao strava ili noćna strava. Ako jednom dozvoliš davati subjektivno duhovno tumačenje biblijskim izjavama, neće biti kraja takvom načinu interpretiranja. Tako možeš napraviti da Biblija znači što god ti hoćeš da znači. Ljudi koji tako rade su došli upravo do toga. Ja vjerujem čvrsto u stajanje sa obe noge na stijeni na Isusu. U Novom Zavetu postoji model za tumačenje proroštva, naročito u Isusovom životu. Ranije sam vam u ovoj seriji napomenuo da u Novom Zavetu postoji 18 izjava koje se odnose na ono što se dogodilo u Isusovom životu, za koje piše: ovo se dogodi da bi se ispunilo ono što je bilo rečeno u prorocima. Ako pogledate te izjave, nijedna od njih se ne može samo duhovno tumačiti, ne mogu sve spominjati, ali ću naglasiti da je Isus bio rođen od djevice, ne duhovne djevice, već stvarne djevice. Iako ona to nije bila, onda je Isus nezakoniti sin i nezakonito rođen. To je važna činjenica. Isus je stvarno bio odnešen u Egipat. Stvarno je molio za bolesne i ozdravljao ih. Sve su ove stvari spomenute. Doista je bio odbačen od svoje braće. I kada dođete do kraja njegovog života, svi detalji su se ispunili. On je zaista bio nepravedno osuđen i u stvarnosti osuđen sa zločincima. Stvarno je bio pokopan u grobu bogatog čoveka. Ništa od ovog nije duhovno samo. Na križu su mu dali pravi oca da pije, a ne duhovni. Stvarno su mu probili ruke i noge, stvarnosti su podijelili njegovu odjeću međusobno. Nijedno od ovih izjava se ne može samo duhovno protumačiti. Tako u Novom Zavetu postoji model za tumačenje proroštva. Nema nijedne izjave u Novom Zavetu da se način tumačenja proroštva odjednom promijenio. Suprotno tome, Petar kaže, još je učinjeno sigurnijim to. Mi smo, on kaže, sva ova proroštva vidjeli ispunjena pred našim očima. To znači da možemo biti potpuno sigurni da će ostala proroštva biti ispunjena sa istom točnosti. Nadam se da sam vam ovo razjasnio, jer time nestaje veliki deo mišljenja koje zbunjuje. Neke stvari ću reći sada. Ja vjerujem da ovo postoji. Tu ćemo početi i onda nastaviti. Prije svega, Biblija daje jasnu i dosljednu sliku
glavnih događaja kako se ovaj svijet približava svome kraju. I ja ih ovako postavljam. Pravednost i pokvarenost će istovremeno sazrevati. Pokvareni će se više kvariti, a pravedni će biti pravedniji. Oba procesa će se odvijati istovremeno. Tama će biti još mračnija, a svjetlo još svetlije. Oba će se istovremeno razvijati. Biće jedno uz drugu. Da pogledamo Izaiju 60. poglavlje.